četiri. Ajde. Ne daj, Mire, ne daj. Ne daj se, Mire, ne daj. Mire, ne daj se ti. Brate, ajde. Dobro ti Kospar govori. Evo je. Ajde, jaka. Evo ja. Kartica, nemoj se crte! A što misli da si još loperi? Odlično doveli. Njemu je važno da ispred Kulina imaju 2-3. Evo i ovu. Evo, skupili smo se danas ovdje na našem novom, starom bočarskom terenu. Naime, u organizaciji naše sportsko-kulturne udruge Plat došli smo na ideju još ovo ljeto u sklopu našeg programa da se malo to revitalizira bočarstvo u Platu, jer imamo tu jedan stari teren, imamo dolje pod Maslovim još 2 nova terena, ali nekako nisu zaživjeli, pa da barem nekako oživimo tu cijelu, ajmo reći, taj cijeli sport, jer prije je bio i bočarski klub Plat, prije rata, jeli? A evo, sad zadnjih 15 godina je ovo bilo zapušteno i bilo je prilike vidjeti na našem Facebook profilu par slika, stvarno je bilo u lošem stanju, pa smo u organizaciji općine Župa Dubrovačka, njihovog komunalnog društva, to jest, oni su nam, odradili sve, mi smo tu malo ušminkali okolo, stavili na novu, znači, posjekli stara drva, stavili novu ogradu, betonirali pižu, stavili novu podlogu i tako, mi smo još malo dolje dali ruke ispod terena, malo poredili da nam nije baš zapušteno i evo, i danas smo odlučili nekako malo upriliči to, malo više potrata tamo reći selo i sve nas, seli koji su sudjelovali, pa smo odlučili se tu malo za narodno veselje i eto malo uz boč. Također bih htio zahvaliti ženama iz novoosnovanog bočarskog kluba Čibača koje su svojim prisustvom uveličili ovaj događaj i svim ostalim mještanima koji su došli i nada se da će ovakvih događaja biti više i to je to. Mi smo bočarice iz Čibače, tako smo se prozvale, a kako je to sve krenulo, išli smo na izlet ovoga ljeta sa Vivadom na Elafite i tamo smo u Suđurđu na Šipanu našli jedan teren od boča i malo zaigrale i onda je meni došla ideja da ja organiziram bočarice ženske, jer do sad to u nas u Župi nije bilo i mogu vam reći da sam imala dobar odaziv, da su zainteresirane i mi smo to krenuli vježbati na terenu u Čibači, u Mata Marlajsa. Međutim, kako je sad ovo doba korone, sad se malo snalazimo tamo i ovamo, jer u njega je malo više kao skučen prostor, zatvoren, pa smo bili prošli četvrtak na Brgatu. Lijepo su nas primili i rekli da možemo doći kako hoćemo. I danas su nas zvali ođe u Plat jer su otvarali teren za boča i došli smo ođe ko gošće. Napravili smo dresove lijepe, sad ću vam se okrenio ozada. A pošto sam umirovljenica, boja sam sa ozada nego sprijeda, imamo još i bedževe naše. Naručile smo i naše boče koje dolazu iz Italije preko Pule, tako da ćemo mi ovo nastaviti. Dokad će to traja, nema veze, ali u ovoj koroni nas 10-ak, zapravo nas ima 17 ženskih i naš trener. Dakle, ovo ljeto je osnovana sportsko-kulturna udruga Plat. U njihovom programu je bilo i u planu i praktično revitalizacija bočarskih terena u Platu, koji su nažalost zbog nezainteresiranosti, možemo reći, nisu bili u funkciji, tako da je putem na njihovu zamolbu općina je putem svog komunalnog društva uredila to bočarsko igralište, tako da je stavljeno za funkciju. I evo danas se to na jedan simboličan način i otvara i naši gosti su i također novo formirana udruga Bočarice Župe Dubrovačke. I evo, dakle, malo okupljeni ovdje u Platu, opet sukladno svim epidemiološkim mjerama smo svi skupa na otvorenom. Niz još stvari koje ovo udruga planira u narednom razredu realizirati, a ja želim puno uspjeha, ali svakom želim će imati podršku u općine Župa Dubrovačke.